kako se ono kaže, dok se ne predaje lista još uvijek ima nade. Mi smo dali sve od sebe, evo, bilo je 7 sastanaka. Meni je stvarno žao što gospođa Vidović Krišto i nakon 7 sastanaka je stava da treba izaći sama na izbore. Mislim da griješi, pogotovo sada gdje realno moramo biti svjesni, stvarno da se Milanović uključio u utrku, dolazi dijelom do polarizacije biračkog tijela. Stvarno smo pokušali, stvarno da smo sličnog svjetonazora, vrlo slični što se tiče odnosno identični u borbi protiv korupcije. Žao mi je što ona zasad ne prihvaća našu ponudu, želi ići samostalno, bojim se da će tu dio tih glasova ipak propasti, ali evo, kao što sam rekao, ja živim u nadi, dok se ne predaje liste, sve je moguće. Kad ćete predati liste, zadnji dan ili? Pa u dogovoru sa partnerima, evo još ih razrađajemo, ja vjerujem tamo možda dan, dva ranije. Mislim, Polakušić isto se poziva na udruživanje, jesmo ćete s njima razgovarati u narednim danima? Pa gledajte, ja nisam dobio nikakav poziv od gospodina Polakušića. Znači, nisam dobio nikakav službeni poziv, tako da ne mogu se nećemo odazvati ako me netko nije nazvao. Gdje da se nađemo? Vrijeme će evo pokazati, mi svoju koaliciju imamo. Bilo bi nam drago, kao što sam rekao, dođe gospođa Vidović Krišto, a za dalje ne bih komentirao.